Pandemija koronavirusa svakako je već ostavila posljedice na mnoge segmente društva i života svih ljudi na planeti, pa tako i naših prostora, i sve druge stvari stavila u drugi plan. U cilju smanjenja rizika od širenja koronavirusa, vlasti u Bosni i Hercegovini pored ostalog naložile su i sklanjanje migranata sa ulica. Većina migranata izmještena je u Sarajevo, ali i u Tuzlu svakodnevno pristižu nove grupe. Doduše u manjem broju nego je to bilo prije pandemije koronavirusa, a trenutno u Tuzli više od 50 osoba boravi na otvorenim površinama, kaže za radio Studio D i Tata Brada TV kolega Senad Pirić Čupo, čovjek koji dočekuje i ispraća migrante koji su se u traganju za boljim životom našli u našoj zemlji. Oni znači nemaju ni dalje mjesto da se skloni, vrlo često se u javnosti optužuju da krše policijski čas, međutim možda ga ne bi ni kršili ako bi se imali gdje skloniti. Nevladne organizacije koje su i ranije pomagale održale su nekoliko sastanaka u proteklom periodu. Krizni štab je zabranio bilo takvu podjelu hrane i prehrambenih artikala na ulici. To važi podjednako kako za migrante i izbjeglice, tako i za naše građane. Mi ćemo danas uputiti jedan dopis kriznom štabu organizacije koje su ranije pomagale migrantima i izbjeglicama da se nađe način kako da se tim ljudima pomogne. Ja moram ponoviti da se zaista radi o ljudima u potrebi, da oni nemaju apsolutno nikakvog pristupa informacijama u ovim teškim trenucima, pogotovo za vrijeme pandemije koronavirusa. Mi smo uspjeli da im nabavimo maske i rukavice i da im damo neke te najosnovnije savjete i preporuke koji se mi kao građani moramo pridržavati, a isto tako i oni. Osim toga, nevladina organizacija PUSH oformila je 2 sigurne kuće u kojima trenutno boravi oko 32 korisnika. Nama su potrebne donacije za te ljude više nego ikada. Zapravo radi se o hrani. Znači potrebna nam je bilo kakva hrana kako bi mogli te ljude prehraniti, pogotovo sad u ovo vrijeme kada je ograničeno kretanje. Isto tako ti ljudi se nalaze u izolaciji, prati se sve preporuke kriznih štabova, tako da je briga o njima opet prepuštena samo nekoliko nevladnih organizacija koji su i ranije pomagale. Isto tako dešavaju se, po mom mišljenju, to je kršenje ljudskih prava. Odveli su 25 ljudi prije nekoliko dana u kampu Sarajevo, međutim vratili su iz kampa jer tamo nema mjesta. Mislim da se ne možemo igrati sa ljudskim životima, mislim da se trebamo malo pozabaviti i tom problematikom i pokušati naći adekvatno rješenje ili da se pomogne organizacijama koji su i ranije pomagale da mi obavljamo taj dio posla. Ja isto tako moram napomenuti da smo mi ranije u svojoj ambulanti imali skrininge, da su svi ljudi koji su pokazivali bilo kakve znake bolesti bili tu detektovani i upućivani na adrese na koji treba, u medicinski ustane, u Dom zdravlja ili u bolnicu Gradina. Međutim, to sad ništa ne postoji i opet je to sve prepušteno samo sebi. Bez obzira na sve muke i probleme kroz koje prođu u tranzitu kroz Bosnu i Hercegovinu, kada stignu do željenog odredišta, migranti našu zemlju i ljude u Bosni i Hercegovini spominju samo po dobru. Pa jest upravo tako. Evo, ja sam ovih dana dobio stvarno puno poruka od njih preko društvenih mreža. Najprije se zahvaljuju na nesebičnosti bosanskog naroda, kažu da smo mi narod koji ih je najbolje dočekao na ovom putu, koji ih je najbolje primio. Isto tako, evo, svjedoci smo zadnja 3-4 dana veliki su požari u Tuzli, oni su meni svi poslali poruke, pitali kako sam, je li to blizu tvoje kuće. Ja bi iskreno bio najsretniji da ti ljudi ovdje, iako oni imaju lijepo mišljenje o Bosancima i Hercegovcima, ja bi bio najsretniji da oni ovdje ne dolaze jer mi njima ovdje ne pružimo ono što bi trebali i po zakonu o migracijama da i pružimo neki najosnovnije uvjete. Oni toga nažalost ovdje nema i prepušteni su samo dobroj volji pojedinaca i nevladnih organizacija. Ono što je u ovom trenutku neophodno migrantima koji borave u Tuzli i osobama u pokretu jeste prije svega hrana. U ovom trenutku nama, ja konkretno radim za ovu organizaciju PUSH, sada bi najpotrebnija bila hrana za 32 korisnika koji mi imamo u sigurnim kućama. Osim toga, za ljude na ulici koji su prioritet u cijeloj ovoj priči, jedino u obzir dolazi hermetički zapakovana hrana. Znači, nema kuhane hrane i podjele takvih stvari, nego nešto što je hermetički zapakovano i što bi njima dobro došlo za preživljavanje. Kako reče jedan humanitarac, ako stavite ljude u užasne uvjete života, ako im ne pružite pomoć, nego ih ostavite i zaboravite, užasne stvari dešavaće se među njima, bilo da su oni Nijemci, Afganistanci ili Bosanci. Gladni, žedni, bolesni, često i nervno rastrojeni, bez odjeće i obuće, nekad mokri do gole kože, migranti su ljudi koji trebaju našu pomoć. Zato ako ste u mogućnosti, pomozite.